Dobar dan i dobrodošli u 74. epizodu Nominisa. Ja sam Marcel Majsan, vodite sam udruge e-commerce Hrvatska, a danas je sa mnom Matko Antun Bekavac. Bog bog. bog, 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 Matko. Matko je osnivač Facebook grupe Shopify Hrvatska i web developer u agenciji Hero Factory. A tema današnje emisije je stanje Shopify u Hrvatskoj, tako da ćemo pričati o tome što je zapravo opće Shopify sustav, kako to radi, kome je namjenjen. Pa, Matko, dobro nam došao. Hvala, hvala. Daj mi za početak reci zašto si ti odabrao Shopify kao platformu svog izbora, a prije toga si, ako se ne varam, radio najviše na WordPressu. Uh, I da i ne, jel? Uh, krenio sam znači sa WordPressom, pa je tu onda bio PrestaShop, onda OpenCart, onda malo Magento, onda malo Custom Shop, to neću ponoviti više. O, i onda opet WooCommerce i na kraju Shopify o, Shopify ono malo sam slučajno upao u njega jer bilo je dosta upita za Shopify pa ono ajde uskočit ću na ovo, uskočit ću na ovo i onda kad su potrebe ono, kako su potrebe klijenata rasle tako sam morao se i učiti ovaj, sve više i više da Shopify tako da onda sad pravim Shopify teme pravim Shopify aplikacije i Onda sam rekao, ajde da mi organizira grupu neku. Dobro, ajmo prije nego krenemo malo dublje u Shopify, objasnite razlike između tog sustava i ovih open source platformi koje si spomenuo i na kraju možda i usporedba sa nekakvim custom rješenjima. Uh, Moš znači... Uh, što je Shopify za početak? Shopify je cloud based platforma, znači i to je platforma kao usluga. Jao. Znači ne trebamo plaćati hosting za nju posebno? Ne, mislim to je uključeno u cijenu od 35 dolara sada koliko je već. Ovaj, hosting je uključen, backupovi su uključeni, uh, support je uključen, sve je znači uključeno u tih 35 eura, to je dolara. I, ovaj, I to je po meni jedna od velikih snaga shopify -a. Recimo mi smo, kako radim i za jedan... Što to? ta jednostavnost ili... I jednostavnost jer doslovno nemate potrebe onda ni za backupovima jer to Shopify radi, uptime je 100%, posto uh, sigurnost je na dosta visokom nivou što je meni jako bitna stvar jer kako radim u jednom cyber security startupu isto i kako sam jel, prije ovaj radio cyber security puno, uh, skužili smo da svaka platforma ima neke svoje nedostatke, WooCommerce možda najviše, jel? ali ovaj, Shopify Jako malo. Znači, znatno, znatno manje a, ranjivosti, znatno manje incidenata je bilo na shopify -u. Kad se uzme jel, i broj shopova koji ovaj. Sad, na toj pričamo platformi. o security aspektu i tu pričamo da, da, da Shopify ima možda prednost ispred da. Uh, open source platformi, uh, a kasno platforme to ovisi opet od, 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 od toga kako radi. radi. Da. da ali, uh, znači osim samih uh, security. Išao sa za koga je zapravo uh, Shopify namijenjen. Zašto je to e, pitam? To sam, doći ćemo da. do toga. Ali čisto zato sam izvadio jedan podatak. Uh, znači, gledao sam prvo koliko članova. Koristi yeah. ima Shopify, Shop na Shopify. Shopify platformi. I to je onak manje od, ne znam, 1% članova. Da. Onda sam a, pogledao na sustavu shoprank.co koji rade nekakvu analizu e-commerce rješenja u cijelom svijetu. Ja sam odabrao, dakle, Hrvatsku i rekao sam nek mi iz lista sve Shopify stranice koje imaju preko 10.000 posjeta mjesečno. Znači da ne gledam da. ove koje su klinci napravili uh, iz Afrikaansije, a takvih fakat ima. I ispalo je da je to nekih 1,66% 66%, da. znači manje od 2% ukupnog broja e-commerce sajtova u Hrvatskoj. Pa me zanima zašto je tako malo ako uh, znamo da je Shopify u Americi ako ne najpopularnija platforma, Amazon i osim Shopify, Amazona, da. mislim na ove da. znači za, za neke šire javne mase, ali opet uh, na, na svjetskoj razini čini mi se da uzima uh, 18% uh, tržišta. Uh, pa zašto je kod nas tako mali Sad, postotak, onda juzera? Prvo, regulative slabo prati. Znači, Evropska unija im nije najzanimljivije područje. Ono, to što si rekao, Amerika je njima glavno područje. Se okreće jako velika količina novca i onda su oni fokusirani na Ameriku i na Australiju, o, gdje se okreću velike, velike količine novca i onda radije podupiru to tržište za to tržište stvarno imaju fičura, znači da ono, staneš i gledaš, jel? A kod nas, evo recimo, meni najveći problem trenutno što se tiče regulativa je najniža cijena u za 30 dana. Mm -hmm. Još uvijek nije nativno rješeno u shopify -u. Evo ja sam napravio aplikaciju, opet su mi je vratili. Ali, Zašto da, vraćaju? Koji on? je razlog? A uvijek je ona neka sitnica, uh, imaju jako puno izmjena sa trenutno napiju, pa ona kao e, deprekatili smo ovu funkciju pa uh, to je u planu za dva mjeseca da ćemo ovaj, ukinuti kompletno pa onda bolje sad promijeni nego za dva mjeseca. I ok, da... a kako to funkcionira? Znači ti kad, mislim da objasnimo da. ljudima, ti kad platiš tih 35 dolara mjesečno dobiješ nekakvu osnovnu verziju šopa, a onda sve te dodatne, a nekakve fičere moraš plaćati na mjesečnoj razini, li tako? tako je da. Znači, svaka aplikacija sad ima svoj neki način plaćanja. Najčešće je to po mjese... na mjesečnoj bazi da se mm -hmm. plaća zakup aplikacije i onda još imaju različiti razredi aplikacije koji idu ili po broju narudžbi, po broju proizvoda ovisi kako ko stavi jel. O, i... Nije to toliko skupo ali za američko tržište. Kod nas ljudi kad vide taj jel, zbrajajući trošak gdje imam 35 eura ovdje pa onda mi još uzima 2% proviziju na plaćanju mm -hmm. sa bilo kojim mm -hmm. providerom jer Shopify payments nije dostupan u Hrvatskoj pa onda morate platiti tu kao kaznu pa onda još aplikacija za GDPR me košta 5 dolara pa me aplikacija za ovo košta 10 Skupi se koliko je onda prosječni trošak za neki Skupi manji shop Za neki manji shop znači zajedno sa 3, 35 da. dolara Hajmo reći nekih. Pet, ma sa 35 se već da. O, a je napraviti jako kvalitetan shop. Dobro, plus ta provizija, dva Plus ta provizija, po, po, po da. Jer Shopify sam nativno ima dosta aplikacija svojih napravljenih, nekih dvadesetak 30 gdje imaju jako dobar search engine napravljen, imaju jako dobar filtering sustav, ali to se mora jel, odvojeno uzeti kao mm -hmm. njihova aplikacija. Ali čisto ok shop se da napraviti već za 35 dolara mjesečno gdje nemate problema sa hostingom, nemate problema sa održavanjem, nemate problema sa uptime-om. meni je to skroz dobro rješenje. E sad, zašto je toliko malo? moja opet pretpostavka, zato što nema kastomizacija. Nema mogućnosti kastomizacije jer imaš ono dva razreda. Imaš jedan razred koji je osnovni, koji je doslovno ono, neko ko nikad nije vidio uh, Shopify može napraviti shop uz YouTube tutorial za dva sata. Jel. To je prvi nivo. I e onda imaš ništa? Samo da se nadovežem za ovo, znači, moj klinac od 12 godina ga je napravio za dva sata, s tim da je u ta dva sata povezao otvorio PayPal account, povezao ga na PayPal, uh, kupio domenu, naravno Čipi mu je malo pomogao da smisli okay. imenu, povezao ga na AliExpress, Aha, znači, napravio je dropshipping store. I sad ja ne znam je li ovo što tu bilo, ali bilo je kompletno, je bio spreman znači za prodaju, a onda je jedino pitanje bilo dobro, a zašto sad nema prodaje? Onda je skužio da zapravo danas bilo tko može napraviti web shop relativno brzo i, da. i jeftino, ali treba naučiti prodavati. no Dobro, prosim što sam te prekinuo, znači ne, ne, drugi, ne. drugi level. E sad, znači od tog levela koji je ono, znači bazični level, ti stvarno možeš napraviti dobar shop. uzmeš recimo, aj to ćemo kasnije... Ali, znači, od tog bazičnog levela gdje ti možeš napraviti jako kvalitetan šop u dva sata bez ikakvog prethodnog ovaj, znanja i nečega kao, na primjer, Jeffree Star Cosmetics o kojem smo pričali, jel, prije, mm -hmm. ovaj, imaš jako veliku rupu ovaj, koju ne možeš, jel, ona samo tako stići. Jer ti ako želiš neke kastomizacije. Što znači tu... rupu? A, znači, nema baš između, jel? Imaš ili ono minimum customizacije ili imaš ono full custom? Full custom to misliš na premium opciju Shopify? a e, da i ne. Znači ti možeš napraviti Shopify temu, ali se moraš onda bakčati sa Liquidom, moraš se bakćati sa tim njegovim templating engineom, uh, moraš a, znači onda to povezati, da ne spominjem da možeš ići u headless, jel? Ali to je sve puno, puno iznad, jel, recimo, nekog prosječnog nivoa koji ti treba za, uh, recimo, WooCommerce. Mm -hmm. Jer uh, WooCommerce je u toj nekoj, jel, sredini. Ipak ti treba neko znanje da ga postaviš, više nego u shopify -u, ali ovaj imaš strašne mogućnosti, znači, kastomizacije. Ali Shopify, ona, ili nemaš skoro pa ništa, ili imaš puno, ali za koje ti treba jako puno tehničkog znanja. Koje su još prednosti? Najmo malo prednostima ne. pa ćemo onda na mane. Znači, osim toga što je, ajmo reći, relativno povoljan, što ga bilo tko bez predznanja može napraviti, a, vrlo brzo i jeftino, ajmo reći, da li imaš neke, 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 alate koje možda drugi, drugi ne, ovi... Za, ja bi tu možda nemaju. prvo otišao ne u alate, nego u konverzije. Shopify okay. uh, njihova defaultna ova koju ne možeš mijenjati check -out checkout page. je pa bolji od, od e definitivno. Da, 15% uh, je bolji uh, Shopify uh, checkout page što se tiče konverzija od bilo kojeg drugog. Uh, ali pa možemo reći da se bilo koji drugi uh, druga platforma može customizirati. Da. Za razliku od koja se ne može. Tako da ona, ali opet ovo dobiješ out of the box okay. ne moraš ni razmišljati, ne moraš raditi istraživanje tržišta jer oni kontinuirano rade istraživanje tržišta jer opet šopifaju kao firmi je bitno da imaju što veće i bolje konverzije Jasne. jer onih dva posto tako da ovaj, oni se od toga naplaćuju čak su sad prestali developerima naplaćivati kao um, fi za aplikacije dok ne dođu do prvih milijun dolara uh, godišnje u zaradi tek nakon toga uzimaju 20%. posto da tako da, odrekli su se svega. Kompletno, I Kompletno, znači ono, ja nikakih sad plaćam tvoj plugin 5 dolara mjesečno, to sve ide tebi. Sve. Wow. Da, do milion dolara godišnje. No ono, na kraju kalendarske godine, to se opet resetira i idemo ispočetka. početka. Super fora. Fenomenalna stvar i ima još jednu dobru stvar za mlade developere koji žele razvijati, jel, mlade mislim, jel, nove. Uh -huh. a, da sve aplikacije koje su izlistane ne izlistavaju se po broju downloada, ne izlistavaju se po broju ocjena, nego uvijek, jel, ide gurat ove nove aplikacije koje su izašle, pa ono, i nove kreatore. Tako da daje ono fighting chance jel, i malima naspram velikih ono, tvrtki koje već godinama ovaj, posluju na Shopify App Store. Mm -hmm. Tako da, to mi je jako lijepo od njih, jel'? Ovaj, i odrekli su se znači prvih milijun dolara da neće imati potraživanje. To, je prednost za developera, a za trgovce, za nekoga ko prodaje nešto preko Shopify. Jer moramo samo isto još jednu stvar objasniti, Shopify nije namijenjen samo proz, proizvoda prodaj nego i usluga, je tako? Da, može se prodavati i usluga, da. Tako je, Ako ima, ako se može izdat račun, može se i prodati preko Shopify. Koja je onda prednost za nekoga ko bi htio nešto prodati preko Shopify? Znači prvo, ne treba vam nužno developer. Znači, ne trebam nužan developer, ne trebam hosting, ne treba vam održavanje, jel. Mm -hmm. I ako uh, nećete kupovati neke teme, ono, znači premium teme, što ja uvijek uh, ljudima kad. Uh, tek počinju sa uh, online trgovinom i sve, kažem nemojte uzimati premium temu. Nemojte uzimati premium temu jer je uvijek... Neka koriste besplatno ili... Da, i mm -hmm. uh, znači... Zašto? Uh, ljudi se obično zaljube u slike. Kad vide premium temu zaljube se ne u temu, nego se zaljube u slike koje su u temi. Koje oni nemaju. Ne smiju koristiti, <laughs> tako je. I, o, I onda se ljudi zaljube u to potroše 280-300 dolara, a pitanje je kakva je dokumentacija toga. Mm -hmm. I onda su zaključani u tu temu, a vjenčali su se jel, za nju jer su potrošili znači, probaj su prvo na... besplatno, pa onda kad znaš što ti treba, e, onda da Ali recimo Shopify Dawn, ova 2.0 tema, njihova kao onaj po meni zlatni standard što se tiče tema, ona je stvarno dobro napravljena tema i kad ide ona u razvoj Shopify teme, nju možeš povući kao bazu na kojoj onda gradiš svoju temu. Mm -hmm. I fenomenalno funkcionira, ima odlične performanse na page speedu. u uh, Imaš, ono, mislim, 17 ili 22 elementa od kojih možeš graditi svoj šop. Stvarno, m dobre performanse, m dobro posloženo. Ne treba ti ništa više. Znači, uzmeš ono njihovo što su oni predložili, složiš od toga, ubaciš dobre slike, što je uvijek problem kod ovih manjih shopova, nikad nema dobrih slika. Just. Um, i to je to znači... da, li, da, li, da li Shopify ima neki AI alat koji bi ti pomogao generirati kontent i naći slike možda uh, to su sad, uh, baš imali su na ljeto predstavljanje sto novih fičera i sad na, uh, na zimu su imali opet taj uh, Shopify Winter Editions uh, gdje ona predstavljali su i AI, imali su i interesantno znači imaju aplikaciju za iOS poveža svoj shop, skeniramo ovu čašu, 3D model se odmah diže ovaj, u galeriju i onda se može pogledati sa svih strana, što recimo je u WooCommerce nema. I to je besplatno? Da, to je besplatno, to je nova Usta, funkcionalnost, dobro. fenomenalna mi je. Još je nisam probao, ali mislim da će sa idućim, ovaj, sa idućim shopom nagovoriti ovaj, klijent da poslika ovaj proizvod, pa ćemo vidjeti kako će to onda funkcionirati. To, to imam jedan fan story, baš koji prije pričali o Hi-Fi opremi koju sam prodavao prije Sada sad već ima preko 10 godina i moja ideja onda bila 2013. da svaki proizvod mora imati osim slike i video prezentaciju. I onda smo a, uložili u jedan stolić koji se ukreto na mjesto, ja bi stavio gore proizvod, fino mobitel i snimio ga sa svih strana. Kužiš. I onda mi je bila ideja, ajmo napraviti 360 foto iz toga. Pa smo skužili da je onda to problem a, s, a, težinom tih fajlova. Mislim, pazi, pričamo o 2013. Da. A, onda trebaš posebni content delivery network i tako dalje kako on to rješava? Znači, kako prikazuje te onda rendere? Da li ih prikazuje na svom hostingu negdje vani? Mislim, na, svom. na svom. Znači, na svom oni imaju CDN. Mm -hmm. ti ga učitaš. S tim da i prije ovoga se moglo, znači, samo moraš imati odvojenu aplikaciju, učitaš 3D file i on ga hosta na svom CDN-u i tako je Super fora. E, pogotovo, ono... pogotovo, za, ne znam, to mi, čak, to mi čak nije toliko za mobitele i čaše, nego da. za, ne znam, patike ili tak nešto. Ono, e, nešto što moraš to, jesam, nisam, nisam baš točno provjerio taj dio, ali vidio sam da je neko ima Shopify shop uh, gdje skenira patike i onda kroz aplikaciju ovako snimiš nogu i on ti stavi patiku na nogu. E sad to ću morat naći. Ovaj, gdje je to je, je pre dobro. A spomini si neke AR funkcionalnosti? Uh, što je kao Ikea, ono, kada u je, To je meni implementira... pretpostavka da će moći. Aha, znači, to još uvijek ne to, još uvijek. Još nema. to, je, to mi je pretpostavka da jer kad već nativno omogućavaju znači skeniranje 3D modela i to sve, da idući korak onda prikaz tih modela u prostoru. Mm -hmm. Tako da to bi moglo biti jako kvalitetno jer ja sam sebi radnu sobu opremio kroz Ikejn, taj da, da. Uh, AR planer i uh, terasu. Tako da nisam uopće gledao ni jednu drugu trgovinu, nego samo IKEA. Sam zato jer imaju planer, to funkcionalno. sve i vrh. Da, mislim, gle, po ovome što čujem, stvarno sad vidim neke prednosti Shopify koje nisam vidio prije par godina kad sam ga ja isprobao. Zadnji put sam ga iskreno 2020. sam napravio svoj neki shop čisto ono, da, da budem u toku s tim i falo mi je dosta funkcionalnosti, a meni najveći problem je onda bio ta zatvorena sustava, odnosno a, nedostatak, ne znam, različitih payment providera za početak. Da. Kakva je situacija sad s tim? Tu smo imali sad jedan problem. Znači, baš zato što Shopify je zatvoren. I meni koliko god se to sviđa, toliko svačam znači, prodavača kojima je to problem. I e sad imali smo problem sa jednim payment providerom, gdje Shopify ne dozvoljava različite cijene za različite tipove plaćanja. Mm -hmm. Znači to je po meni ja nisam razmišljao toliko jer ja sam developer. Jel? Mm -hmm. Nisam uopće razmišljao jel, o tome da bi to mogao biti problem ali onda kad ti vidiš da kartična kuća uzme proviziju i to banka malo. uzme proviziju <laughs> i onda uzme još i Shopify svoju proviziju, mm -hmm. to je dosta. Jel? A, probali smo riješiti nekako ali a, jedini način da napravimo različite cijene za različite načine plaćanja je bio preći na Shopify Plus. To uh, je premium opcija. Shopify koja se Shop. plaća 2500 eura da, mjesečno. mjesečno. O, znači nije za svaki džep. Nije za svaki džep, ali WooCommerce recimo i bilo koji drugi, uh, taj provider, payment provider, je imao već rješeno, uh, gotovo rješenje za mijenjanje cijena ovisno o načinu plaćanja. Tako da tu je mana shopify Ovaj što se toga tiče, ali opet implementacija je lakša i implementacija payment providera je sigurnija. E mm -hmm. Sad, odvagniti šta je bitno, šta nije. Da. Mi smo našli jedno rješenje. Sad koliko je to dobro, koliko nije, vidjet ćemo. I hoćemo li uopće ići u to. Ali trik je u tome da se kompletno izbjegaš Shopify ovaj checkout page. Evo se, znači, može se? To može je se. Na okay. Da, može se ići na eksterni checkout page, ne savjetuje se, ali... Dobro. Zašto da? da? A daj mi reci koje još imamo mane, znači što tebe najviše frustrira? Na shopify To što mi ne odobravaju aplikaciju <laughs> i što im treba jako dugo da odgovore. Ovaj. Znači, to, evo, meni je to frustracija, ali opet, koliko god mi je to frustracija, toliko mi je i olakšanje. Jer ja znam da oni kad to odobre, ja sam miran. Znači, da. ja se neću onda tres, e, hoću li morat neki hotfix raditi i hoću li morat... Ne. Kužim. Dobro, sad pričaš kao programer, a recimo priču, za trgovce, a, spomenuo si prije u razgovoru da je veliki problem i regulative iz Europske unije. Pa to, evo, to recimo pomenuli, 30 dana. Da, to da. znači tih 30 dana, ima još neki GDPR. Uh, GDPR sad su počeli. Znači, tek sad su počeli? Mislim, tek sad. <laughs> Ali sve, uh, GDPR se prati kroz uh, vanjske L ponuđače i odvojenu aplikaciju. To su ovaj, i od prije imali dobro riješeno. Uh, samo što, je eto, 30 dana niko se nije A, na, a na, što se, na što se članovi grupe najviše žale? Jesu li članovi developeri ili su to trgovci? Oboje. Tvoje grupe. Uh, oboje. Znači imamo i developera, imamo i trgovaca. Na, na što se žale? Uh, Evo, recimo, tih 2%, to je svima, mislim svima, dosta njih je rak rada da tih 2%. A da bi se to izbjeglo, moraš uzeti baš premium ili ima neka srednja e, opcija? Znači, uh, to je kazna. Tih 2% je kao, ajmo reći, kazna za nekorištenje Shopify Paymentsa. Koji nije dostupan u Hrvatskoj. Tako je. <laughs> <laughs> Jebeno. <laughs> da, vjerujem da bi svi htjeli koristiti Shopify Payments jer je stvarno kvalitetan sustav, ali nije dostupan u Hrvatskoj. Ina šta god da koristiš, moraš plaćati još tih 2%. Ok, jel? O, a, tako da to je problem i to mi je ona po meni nije fair s njihove strane. Da. Ako nisi već omogućio zašto onda kažnjavaš ako nisi omogućio? To je jedna a, stvar. A, a kakva je situacija, prosti što sam te prekinuo, baš vezano za, za payment? Kakva je situacija s ostalim mogućnostima plaćanja? Tipa, da li je moguće integrirati primanje kriptovaluta? Moguće Apple je. Pay, Google Pay? A, to ovisno znači kod ti, jel je Payment Gateway. Mm -hmm. uh, Stripe, Braintree, 3 uh, tu Checkout, uh, Corvus Pay ima Corvus tjel? je kod nas, jel tako? Uh, I to je manje više to koji okay. Znači, mislim da sam i sve nabrojao. Dobro. Osim, jer osim, nema puna. Jel? osim Paymenta, osim uh, zakona, što još može biti problem na Shopify? -u? Uh, može biti problem... Recimo, Za imali, molim? Za uh, imali smo problem spajanja sa Airpom, to je isto bio što Okej, okay, van... da. <laughs> da. <laughs> znači nije opet namijenjen za nekakve velike sustave? Uh, je, može se napraviti, samo što je, jel, za sustave, manje sustave i sa manjim ERP-ovima je problem. Znaš možda koji je najveći shop na Shopify u Hrvatskoj? Uh, ovaj, kak se zove, pomozi mi. Uh, Sirkot Mesa, ako sam dobro mesak, izgovorio, da. od Gajšaka, uh, moguće. Ali, uh, sjetio sam se da među članovima imamo i poznati svjetski brend koji postoji u Hrvatskoj, isto ne znam kako se izgovara, Lokitan, Loksitan. Da, e. da, da. Uh, oni su isto na Shopify-u. I pretpostavljam da su oni morali riješiti uh, tu je, situaciju je, je. A, Serpom, tako si... da je moguće. Da, mi, mislim, nisam rekao da je nemoguće, samo što moraš napraviti uh, odvojni app, Uh, i to sve preko api funkcionira mm -hmm. Tako da nije to toki problem, jel? Samo što je problem manjima, jel? Jasno. Da. Skupo je, skupo je. ajmo reći. Da. Ja nisam htio to reći, ali da, ali, da skupo. Ma dobro, bože moj. Da. Uh, šta još Shopify nudi za trgovce out of the box? Da li ima on svoju neku analitiku, email marketing, nešto um, bazična posebno? Bazična analitika. Ovaj, um, marketing je dobar, jako. Znači, za je dobar. Kakav marketing? Uh, pričemo, spaja se nativno sa TikTokom, spaja se nativno sa Facebookom, Instagramom, uh, sa svim, jel? A isto koji WordPress, manje više s pluginove. Je, yeah kroz uh, cross -plugino. ovaj nativno ide mm -hmm. znači i uh, imaju još interesantnu šemu uh, gdje imaš Shopify starter ne znam što je za to uh, to je najmanji Shopify kojeg uh, ima nemaš uh, storefront po njihovom store uh, nego imaš samo backend znači imaš admin panel i onda prodaješ preko Facebooka prodaješ preko Messengera Uh, neki link ili nešto. Da, da, da. I samo ugradiš ovaj buy button i to ti je to. Znači, samo za payment zapravo imaš samo opciju. Samo payment, da. Uh, Koja i je cijena toga? 5 dolara mjesečno mislim. Okay. Znači, ali to je... je fora za nekog ko nešto na brzinu treba sad. On smislio sam event i sad ja želim da. prodavati, a ne želim koristiti neke... Ove, a mi smo to imali, znači klijentica je imala na WordPressu dignut blog i da. stranicu i prodaje knjige. Da. I onda smo je samo ugradili Shopify buttone na, na WordPress site koji Uzi. je već ono dobro kotirao i što se tiče SEA i što se tiče svega. Super je kotirao, fenomenalan shop, Performance performanse odlične, zaš bi ga sad pretvarali u WooCommerce kad smo mogli samo za 5 dolara mjesečno. Dobro, moralo morala je aktivirati neki payment gateway, tako? Da, da, da. A to Ovo... je onda problem kod ovih naših što je ta procedura traje, pa je onda... Da. Pretpostavljamo da je ili tako Strive. nešto. Da. Okay išao je Stripe, jer nije velika cijena uh, usluga. Ja zato ljudima uvijek uh, predlažem Corvus. Ono, tako sam napisao neki dan. mislim, grup. moraš Corvus uzeti ako želiš naplatu na, na rate. rate. Eto. Znači, ali ako su, ono, proizvodi ispod, ne znam, 20, 30, 50 eura, jel, onda ti i ne treba. Brže efikasnije uzeti Stripe. Tako okay. je, jer ima onda i uh, podršku za quick checkout. Znači, povezivanje sa voletom i samo klikneš i... Mm -hmm. Tako da, možeš, uh, možeš, prodavati na osnovu emocija, jel? i a, impulzivne kupnje tako ona podržavati što je meni super jel? ona za proizvode 10 20 eura meni kao kupcu ona kad nešto vidima, a ne sad od dobri pređi u PBZ aplikaciju da, da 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 a daj mi reci e, kak, kakva, je, e, kakva, je, personalizacija e, odnosno kakva je podrška za hrvatski jezik to me prvo zanima da li a, uopće super. ima Nekad... a, recimo uzmeš on temu koju sam mm -hmm. spomenuo ona je kompletno na hrvatskom jeziku ima podršku i ovaj, ono, out of the box, sve je već prevedeno, kompletno. I tema. kuki notifikacije i sve. sve. I oh, vrhunski. I SEO je dobar isto. Znači, mislim, ovisi na kraju ko će napisati šta, ali s obzirom da imaš sad ovog helpera, a i svako može, znači, jako brzo napraviti ovaj, dost dobar kontent za stranice. Tako da, meni je to skroz ok. A SEO? Malim? SEO? A sad sam rekao, ovaj, što se tiče je tehničkog, dobro je izveden, po meni, box super izveden, sad je samo stvar kontenta, ja. Ali opet dobiješ prijedlog kontenta ovaj, kroz taj njihov helper, sad se ne mogu točno sjetiti kako se zove ovaj, taj njihov magic ili nešto tako. O, znači on sam generira nekakve meta description i stvari. I on izgenerira sve to. Kažem, super je rješenje za ljude koji tek počinju uh, i koji uh, žele najbolje prakse odmah. Uh, bez da puno, jel, sjede, razmišljaju. I to je ono, točno taj američki, jel, način razmišljanja, kao idemo odmah sad, nećemo mi puno planirati, idemo ono, MVP, gurat mm -hmm. van i to je to, jel. A onda ćemo kasnije iterirati. I to je meni super pristup. Okej, okay. stavit ćemo ono, Best Practices, koji je Shopify skenirao preko milijone shopova sad već, vidjet će koje je najbolje prakse, oni će to staviti u svoju tu don temu, imaju još studio temu i to, ali meni je don baš Mm -hmm. I ja sad radim... To je besplatna a, tema. Da, skroz besplatna tema, fenomenalna. A koliko imaš mogućnosti prilagodbe, dizajna, da ono, da ne izgledaš kao svaki drugi šop? Imaš solidne. Znači, jako dobre imaš mogućnosti ovaj, prilagodbe, što ono, ja stvarno ne znam, ona ljudima se prodaju. I to bi rekao ne prodaje, nego podvaljuju te custom teme, ali to koje imaju manje mogućnosti prilagodbe ako i uopće. Jel, ali su lijepo upakirane, lijepo izgledaju. Da, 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 jer lije. ono, to je Adobe stock odradio svoje ili neki drugi stock program i ovaj, to su onda fino upakirali, ali Don funkcionira, evo, ja bih rekao za 90% šopova koje sam vidio do sada na Shopifyu, Don funkcionira. Mm -hmm. Jer može se jako dobro prilagoditi brandingu i uh, sad sa ovim 2.0 pristupom uh, imaš uh, teme. Znači, unutar teme imaš teme gdje recimo imaš Black Friday akciju, ti možeš promijeniti na jedan klik kompletnu temu trgovine. I onda je vratiti nazad na staro, znači isto na jedan klik. Mm -hmm. Samo si moraš predefinirati to vrhunski radi. Tako da. Ona eliminira uh, potrebu za gašenjem šopa i sad svim mogućim nemogućim izmjenama. I recimo gradnja novih uh, sekcija. On je ok, ograničen je sa sekcijama, imaš 15-20 sekcija koliko već Oj. Ali, mi smo uspjeli napraviti uh, aplikaciju još uvijek je jel, u custom uh, sekciji. O, ej, Ne možemo je još publishat. Ali gdje imamo 100 sekcija, i onda si samo ubacuješ koja ti sekcija treba u Sekcija kategorija u principu na. Uh, ne, samo dio e uh, koji da se baci. znam da ima druga, drugačiju uh, kako se zove uh, modul jalka. Drugačije zovu, znači kategorije da. i filteri nisu kategorije i filteri, nego se zove collections i tako je, da, da se <laughs> da. sjećam. <laughs> to je da vas ne zbuni ako koliko... krenete raditi kolekcije, tome. da. Da, znači kolekcije su kategorija, a a kako su filtere nazvali Filter. Vaš filter, Da, tagovi, okay. jel? tagovi i filter. Da. Za one koji ne znaju razlika između filtera i kategorije, hoćeš objasniti to kratko? Ehm, uh, znači stavljamo stavljamo unutar kategorije. kako bi mogli pretražiti. Da. Kalo, ali, dobro, možeš filtrirati kategorije, jel? Al možeš, ali Možeš li nije o, ispravno. Pravilnije je znači napraviti uh, filtere unutar da. kategorije, odnosno, dodijeliti filtere za određene kategorije. Tipa ako imate akcije, nećete napraviti kategoriju akcije, nećete unutar, ne znam, svake Tako kategorije staviti, staviti na akciju. No. Ok. Uh, ali to je više znači do vođenja ispravnog vođenja šopa. Čuli smo sad dosta prednosti i, i, mana, a nismo pričali, barem se ne sjećam da smo spomenuli neki omni channel pristup osim ERP-a, što ako znači imamo više kanala komunikacije, a, kako to funkcionira? Da li možemo povezati o, sa v fejma? Whatsappom, Viberom, CRM-om i tako dalje? Da, može se povezati. O, ja sam ga volio povezivati jako puno sa Messengerom. Mm -hmm. I o, sad su malo izgubili podršku jer je Messenger mijenjao opet svoje API. Tu isto imamo na problema od 2020. Ne znam je se sjećaš onoga sa postraživanjem GDPR-a oko Messengera. Mm, Omaj, dobro, bismo... posjeti me. Da, u šo, uh, Facebook uh, to je Meta sad, je morao 2020. 16.12, 12. To ću uvijek pamti datum. Uh, dobili smo dva tjedna da prilagodimo uh, imali smo shop na Messengeru. Znači mislim da je to bio prvi u Hrvatskoj shop na Messengeru. Morali smo sve isključivati jer su samo dali Europska unija dva tjedna Facebooku to ili da gonijeli za EU. Mm -hmm. I onda je bila ta izmjena. Šest mjeseci kasnije opet sve isto. <laughs> znači sve po starom ili <laughs> samo drukčije upakovano. I onda uh, spajanje Messenger platforme sa Whatsappom, spajanje sa Instagram DM-ovima. I sad zadnje uh, što su ukinuli je uh, nativno uh, ovaj notifikaciju za kartu abandonment, što mi je bilo jako dobra stvar. U Shopify je to ono, klik jedan i na Messenger je karta abandonment uh, javljao. Sad to više nema, ali se može kroz Zapier. Tako da ona... Zapier se opet dodatno plaća za nekakve integracije, je tam, li tako? Mislim, um, da, Mislim, da, Zapier ima koliko tisuću upita mjesečno besplatno, dok make.com, to je bivši integromat, mm -hmm. sad ima deset tisuća mjesečno, mm -hmm. pa onda koristi make.com, dok Zapier ne digne. Nisam ne čuo za taj make, ali... Ista stvar, ista da. stvar. Uh, imam ja čak dignut jedan svoj ovaj, sustav takav na jednom odvojenom serveru, pa onda može se i to napraviti, ovaj, gdje digneš svoj Zapier. Ovaj, da i onda samo povežeš jel tako i imaš opet uh, i na Messengeru i na WhatsAppu i na Instagram DM-ovima uh, ovaj kako se zove uh, omni channel i prodaju i notifikacije i sve što još je jedna fenomenalna stvar ne znam ovaj, koliko si upućen jel u taj uh, trgovinu putem Messengera uh, slabo. Gdje, <laughs> uh, Meni slabo meni to bilo onako fenomenalno kad sam prvi put to otkrio uh, gdje uđeš u Messenger i prilikom prvog javljanja jel na chatbota Uh, odmah se spremi podaci od uh, korisnika i PSID, znači Page Scoped ID od Mete. I onda, recimo, uzmeš od svih ljudi koji su ti se javili ti PSID-eve, staviš u jednu CSV failu i učitaš u uh, ovaj zaoglase Metin i onda on napravi similar audience, mm -hmm. ovaj, napravi na osnovu publike baš koja ti se javila. Ali taj Page Scoped ID... I to je je... legalno? To je full legalno. Okay. Znači, ono, mislim, moraš reći na, da je GDPR jel, takav i Just. takav. Oaj, to moraš upozoriti svoje i moraš omogućiti jel, isključivanje iz takvih stvari. Ali, PageScoped ID ti je ID po kojem uh, Facebook meta, jel sada, uh, ti gleda koje si sve stranice posjetio, koje stranice imaš lajkane like i gleda ti interese. Znači, ono, odmah drito u sustavu. Oaj, fenomenalna da, stvar. Da, I možeš spustiti cijene. Uh, ono oglašavanja uh, kroz jel, taj custom dio jako puno. Znači, sad ne znam točno brojke jer marketing nije moja jel, primarna ovaj niša, ali jako puno se da spustiti. Ok. Da. A, sad smo pričali o b 2 c a B2B je isto prilagođen možda za, za tu primjenu? Je, yeah, znači... Što možeš šopi... li ono, ne, ne, znam, što možeš raditi, što najčešće naši trgovci traže, Pa mogu li se zadavati e, određeni rabat i različite tipove korisnika i tako dalje? Je, imaš e, Shopify app za to, jel, kao što ima sve gdje on pretvori, jel, tj. Shopify store u B2B store gdje se može određeni rabat dati, jel, tako. Možeš sastavljati određene ponude za jedne, ponude za druge, Isto tako imaš i za marketplace, možeš od Shopify napraviti marketplace, što je onako opet fenomenalna stvar, jel? Ko hoće takvu stvar? Mm -hmm. o, imam najmanje iskustva, jel, sa tim, jel, B2B o, većim trgovinama u Shopify-u, jer ljudi jednostavno, ona, taj neka možda stigma čak Shopify-a, jer... Nije uh, vidi... uzbiljan sustav. Da, negdje 2020. mislim da je to bilo kad su svi influenceri odjednom bili Shopify guruji, onda su prešli mm -hmm. na kripto kasnije, o, svi su bili Shopify dropshipping guru i onda, Valjda se stvorila ta neka stigma oko Shopify, da je Shopify scam kao što je i dropshipping scam, jel, ovaj... I, I, ono, I sve <laughs> Da, pa mislim, jel, o, jer meni je to sve neka, ona mutna priča, jel, i sve, a mislim da su ljudi stvorili sebi neku sliku o tome da je to negativno. Možda je i to još jedan od razloga zašto Shopify nije popularan. Vjerojatno. Ja sam da. isto o tome, ali sad kad si sve ovo spomenuo, kad stavimo na papir, zapravo nema razloga da neki veći shop to ne koristi. A i sam sam spomenuo... Da. Evo recimo Jeffree Star Cosmetics. Uh, najpoznatiji uh, shop na Shopify. Imaš Jeffree Star Cosmetics. I oni, pretpostavljam, imaju fizičke poslovnice. Imaju. I koriste Shopify POS. Što mm -hmm. isto možeš koristiti, ladno. Kod no. nas? Uh, mislim da sam možda, nisam još ovaj implementirao. Oaj, ali možeš fizički posao. Da, da. Mm -hmm. Oaj, može se spojiti na ne znam više koliko uređaja. I Jeffrey Star Cosmetics je 2022. bio najprofitabilniji Shopify shop nakon njega Fashion Nova. Meni je to znači pogledat ćeš jel, kako shop izgleda, znači shop izgleda kao Jeffrey Star, on ne znam sve za tako Bit Nisam. Bićeš oduševljen. Ooj, Zašto? Bićeš oduševden. Ooj, I pozivam sve znači da pogledaju Jeffrey Star Cosmetics shop. Uh, shop na prvu kad vidiš izgleda... Treši. Jako, jako treši. A dobro, to je neka praksa kod uh, američkih tih shopova. Da, i ovaj, jako treši izgleda, ali kad uh, pogledaš malo iza tog treširesa vidiš jako, jako puno uh, kvalitetnih praksi koje koristi. Uh, recimo, kart je meni bio fenomenalan kada uh, kad sam vidio Jeffree Star Cosmeticsu, jer me baš jako zanimalo, znači ono, ok, Jeffree Star je influencer ili influencerica, ne znam kako već je, ali se ovaj, ovaj naziva, ali uh, jako je uh, ličnost. I onda je, znači, a... <laughs> i, Evo Bruno je našao. Da, i uh, kad dodaš recimo stvar u košaricu odmah imaš znači Pojavi se slide out košarica Pa ti pokaže koliko još imaš uh, Za besplatnu poštarinu Odmah ispod proizvoda ti nudi upsellove Nudi ti znači Nudi ti bundlanje, sve To sve što si sad spomenuo Mislim to znamo vidjeti da. na većini domaćih shopova Koji su ili custom ili na nekoj open source platformi Koliko je to komplicirano napraviti na Shopify uh, Slide out kart Ti je Dolazi sad don on temu Uh, samo ga trebaš uključiti u postavkama uh, i mislim da ima za uh, free shipping isto bar gore u njemu mm -hmm. ili uh, ima besplatna aplikacija za to. Cross-sell, upsell uh, ima besplatna aplikacija koju je Shopify napravio i to će se sve da, znači ona relativno brzo znači, stavi. Znači u principu da nema nekog, neke funkcionalnosti koja se ne može napraviti ne, na ba, shopify samo, da. ili da nije abnormalno skupo za napraviti. Nema. Znači, uh, sve to je to, znači, ono, sustav koji se da izmijeniti. Samo je pitanje ona ograničenja. Evo, trenutno si ograničen da ne možeš dirati check-out na, uh, na baznom računu. Ali sam se rekao da funkcionira pa nema ni potrebe ga dirati. je bolje od svih ostalih defaultnih. Znači, ono, 15% bolje konverzije ima Shopify check-out, defaultni, nego bilo koji defaultni uh, check od svih ostalih platforma. Može, ali zamisli scenarij da sam ja Omni channel trgovac i želim ponuditi uh, opciju da, ne znam... Preuzmeš, eh, odnosno kupim robu online i preuzmem i platim u poslovnici. Jel mogu tako nešto? Znači, uh, plati online, preuzme u poslovnici. Ne, naruči online, preuzme i plati u poslovnici. Hoću reći, naši uh, trgovci imaju različite da. scenarije. Da, da, da. A, A, ali mislim, za... ovisi o use case. Da. Uh -huh. Ovo je ono... Dosta rijedak slučaj, ja još izam. Pa se tiče, imaš ono uglavnom, kod informatičkih dočan, oni često imaju ono prikaz uh, stanja robe po poslovnicama. Da. Uh, za početak i onda drugo još što znaju ponuditi neki, znači da doslovno da. ako nemaš karticu kod sebe, ono jednostavno se napraviš naražbu, on te interesiraju robu, dođeš tamo i. Znači, vrtim, sam nema. Način nativno. Uh, nema nativno to riješeno, ali uh, mislim da sam vidio je povezato. I mm -hmm. da nisu nešto skupi, znači ono 5 do 10 dolara mjesečno, ovisi o količini narudžbi. Jer taj tip aplikacija ovisi o količini narudžbi koje se odrade na taj način. Jasno. Tako da nije skupo, može se, jel? Samo što kažem, ona jako brzo zna to skočiti, isto kao na AliExpressu, kao ma uzet ćeš ovu sitnicu od 5 dolara, uzet ćeš ovu, zna se to popet. Ajmo o um, cijenama malo pričati. Sad, uh, ajmo reći da ne želim se sam zafrkavati izredom Shopify store i želim tebe angažirati. I sad recimo a, da imam nekakve osnovne funkcionalnosti, znači nemam nikakve omni channel funkciona, funkcionalnosti, pure e-commerce store sa svim nekakvim fičerima koje moram imati, ovo što smo spomenuli, ne, ne. znam, GDPR, marketing, povez, povezivanje i tako dalje. Koliko bi prosječna cijena projekta po tebi mogla biti? Mislim, ovisi o, ovi o još x stvari ili x faktora. Recimo, ja neću prihvatiti šop, izgradnju šopa koji nema brandbook. Znači, okay. Jer tu se onda zakopamo. Jel? Mm -hmm. o, ali recimo, ako ima brandbook, ako ima fotografije, ako ima opise proizvoda, to se može izvesti ona, već za 1000 dvije eura. Znači, ono najbazičniji šop ovaj, da, da se posloži po dobrim praksama i da se posloži da to funkcionira, da je spojeno sa Payment gateway -om ona, dvije eura već može, znači ići ok shop. Kada usporediš recimo obzirom da se radi o WordPressu, koliko bi naplatio isti takav shop na WordPressu? Malo više. Znači na WordPressu ipak trebaš ono malo i nešto i podešavati više nego na Shopify, jer ovaj dolazi ona, dosta stvari već rješenih. Koja da... ti je najveća zamjerka kod WordPressa, osim security-a? Uh, aplikacije, uh, pluginovi. Jer uh, WordPress nema ni blizu uh, provjere kao što ima Shopify. Aha. I onda ti imaš milijardu pluginova koje je pisao svako i dokumentirao na svakakav način i uh, to niko nije provjerio. Sad pitanje je li to kompatibilno sa ostalih milion uh, pluginova koji su gore i svi oni moraju funkcionirati na istom hostingu unutar istog sustava. Na Shopify to nije toliki problem zato što sve komunicira putem api i stroge su provjere. I onda nemaš problema. A ovdje ubaciš, bubam, Polylang, jer imam s njim jako, jako ovaj, grozna iskustva Ubaciš Polylang i onda skužiš da imaš memory leak i onda na Black Friday... Za one koji ne znaju, Polilang je... Polylang je uh, inferiorni sustav za prijevode uh, na WordPressu uh, u odnosu na recimo WPML. Mi sad WPML koristimo dosta, ali recimo imali smo problem sa Polylangom, Razlika je u tome što se ML plaća, jel' tako? Tako je. Da, mislim <laughs> a, WPML se plaća odmah, jel'? Mm -hmm. A Polylang ima kao jedan besplatan jezik ekstra. Pa je onda tako navuku ljude. Ali ra principi funkcioniranja, znači, ono u pozadini su, su drugčiji. Mjenja štringove, drug a ne? Um, stringove da, ali na drugčiji način to sve su sustav prepoznaje. Mm -hmm. I šta nam se dogodilo? Imali smo Black Friday, pripreme za Black Friday, i shop kad dođe do, 50-60 kupaca u isto vremeno, šop padne. I mi onako, šta se dešava? Jel, um, Polilang je imao memory leak gdje je on toliko opteretio hosting da smo mi morali krpati na način da smo uzeli hosting neki ogroman. Mislim, isplatilo se to na kraju. Ali, bio je memory leak. Nije I nije samo to problem, od... ti moraš na... o, ti razmišljati o tome da moraš pojašati pa hosting, hosting, a na Shopify predstavljamo da automatski on automatski. dedicira više resursa ako je potrebno. Da. I to je super stvar, isto kod Shopify nemaš prige o tome. A ovdje, ovdje smo se tresli, znači, to je bilo to je čak bila i migracija, da, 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 mi smo radili ono, pod mus migraciju, znači na drugi hosting provider, pa ovaj dizali uh, paket, mm -hmm. no? To je bilo strašno. Zamislite Black Friday, 50 korisnika ti je na sajtu i sajt padne. Užen. Dobro, sad kad sam sve to stavio, ajmo reći na papiri, moram ti priznati da sam ja i dalje fan WordPressa veći zbog toga okay. što ima više mogućnosti da. customizacije, ali moram priznati da me taj security sve više i više frustrira, s njim i posle sve ozbiljnija tema, da. A, ali daj mi onda sad reci, ajmo za kraj ono, neki zaključak za koga je zapravo Shopify idealan. Shopify sustav. je idealan. Ali bez ono sad, znaš, da. idealiziranje za sve, nego ajmo ne, biti ne, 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 znači... Krećeš u e-commerce, uh, nemaš developera, nemaš novaca puno za developera, nemaš puno uh, novaca za istraživanje tržišta, nemaš vremena za istraživanje tržišta i želiš nešto out of the box što će funkcionirati. Znači, bum. to je to. Okay. Druga stvar, kad znaš već šta želiš i Shopify ti se uklapa u to što ti treba, što znači da imaš jako velike oscilacije u, uh, znači ona, danas imaš nula posjetitelja, sutra imaš tisuću. Znači na sezonske ponude ili to. I uh, ako ne želiš se sekirati oko uh, jel mi sajt gore, jel mi neko čačka po sajtu, uh, jel na exploit database izašao neki uh, hack koji može bilo koji skript kidi i uvatit i sad mi mijenjati cijene iz uh, eura u jene jer dešavalo se, znam, za tu situaciju na WordPressu o, gdje je ekipa, znači, preuzeli su samo skriptu sa exploit dba koji je javno dostupan i mijenjali o, cijene iz eura u jene i kupovali stvari. Mm -hmm. o, za osobu koja se ne želi previše sekirati, i koja ne želi previše o, vremena trošiti na kastomizacije, nego je treba samo ono, najbolje prakse, idete na Shopify. To je ona moja preporuka. Ili za dropshippere i skemere koji žele na brzinu ono, zaraditi. Znači da. No, od... <laughs> <laughs> to to, to je ono, znači za i pa ne, ali bez, bez afrikancije dobar je i za nekoga koji želi naučiti bez previše, previše petljenja po kodu kako da. radi jedan e-commerce sustav. Recimo evo ja da nisam programer, da sam mm. marketingaš, da sam SEO. Bravo, za to, marketingaš. Na, za marketingaše. On da. je stvoren za ljude koji imaju marketinšku pozadinu i znači ne žele se previše petljati sa kodom, mm. ne žele se previše petljati, znači imam najbolje prakse, imam, povežem, povežem sa svim sustavima jer je odlično povezivo sa sustavima. I udri, prodaj, idemo dalje. Jer to je na kraju jedino bitno, jel? Konverzije, prodaje. Nije mi bitno Jasno. jel to sad jel, pisano je u projektu ili... Trgovci to najčešće ne zanima. E, I s tim da Shopify ima još jednu zanimljivu šemu, a to je headless Znači ti možeš uzeti Shopify pozadinski sustav, znači njegov admin panel i sve, jer a, sve više ljudi ide na Shopify, pogotovo vani. I onda su ljudi upoznati sa tim sustavom. Tu sam ja imao grešku sa custom sustavom koji se radio, gdje iako smo ispostavili dokumentaciju, iako smo odradili obuku zaposlenika, svaki novi zaposlenik koji je došao je bio zbunjen sa sustavom. A, ljudi su upoznati sa Bookomersom, ljudi su upoznati sa Shopifyom i sa njihovim znači sučeljem i sa svime, onda je jednostavnije dignit Shopify backend, mislim backend. admin panel od Shopify ili WooCommerce-a, ga u headless mode, ti onda kasnije napravi sebi, ako hoćeš već custom, napravi si custom frontend. Srvaj ga znači odvojeno od njega, poveži ga s api i imaš odlične rješenje. Imaš rješenje koje možeš full customizirati. Tako da, ovaj, a opet, uh, ista stvar, uh, trošiš manje resursa na taj način. Uh, u odnosu na recimo WooCommerce, gdje ako hostaš na tradicionalan način, hostaš i admin panel, i uh, mail server, to sam vidio da ljudi isto mailove uh, puno koriste na istom uh, hosting paketu gdje servaju i znači, front, admin panel, mailove i sve i onda znači kad se fino zakuca to sa nekim respektabilnim brojem korisnika to onda sve potane. A ovako, recimo, ako će se ići u headless i Shopify i WooCommerce sve više i više guraju taj headless da imaš odvojenu instancu za jedno, odvojenu instancu recimo za search engine, uh, odvojeno znači za mailanje, sve imaš odvojeno znači na ono, takoj, arhitekturi. Mm -hmm. U konačnici uh, pružaš puno stabilnije rješenje i uh, ako ti nešto padne, samo ga jel, sam je ništa drugi i imaš fallbackove i uh, memorijski je puno efikasnije. Tako da za veće šopove oni guraju taj headless pristup rada sad. Ja objasnim malo taj headless, kako to o, funkcionira. Pa evo, znači, ako ćemo ići sa shopify oni imaju taj svoj uh, Hydrogen, jel, sad baš napravljen za headless. Znači, hostate Shopify na njihovoj platformi, plaća se, jel, koliko se plaća. I onda, znači, front ne morate koristiti shopify teme, ne morate ništa, uzmete developere koji će napraviti u tehnologiji po vašem izboru, napraviti custom temu, mislim temu, custom shop sa svim custom funkcionalnostima koji vam trebaju i ne treba vam onda znači custom admin panel na koji se ljudi trebaju prvo naučiti, koji se treba razviti, a to isto košta novaca. Maš provjereno rješenje u pozadini koje funkcionira, koje se spaja sa ERP-om, koje se spaja sa ovim Sony, mm -hmm. a naprijed ti možeš imati custom. I sad za veće shopove oni baš guraju jel taj pristup rada. Što je meni skroz ok. Pa da. Super. Puno smo naučili. Hvala. <laughs> Ima neko pitanje koje smo možda zaboravili postaviti. da uh, misliš da je važno? Pa, znači, cijena ovog uh, Shopify plusa. Znači kad... Mislim da smo spomenuli 2500. Da, 2500, 500, da li se isplati? To smo se ono bili do tako. Ili kome eura. se isplati, da. Da. Uh, 2500, znači, evo mi kad smo imali tu situaciju, znači gdje smo morali preći na jači hosting za WordPress, to je bio tisuću i nešto eura mjesec hosting. Dakle, da, to je samo hosting paket bio. Jel? Mm -hmm. A onda imaš još i cijenu održavanja, onda imaš jel, a, cijenu ovo, jel, osoblja koje će raditi na tome ili se. Shopify ti za 2500 eura daje priority support. Shopify ti za 2500 eura... I mi će eura. Onu proviziju, nadam se. Molim? Trans, po, po, po svakoj Otakujem, transakciji. Sto. A? Odakle to? Ne miče. <laughs> ne. A, e... ne, ne, ne. Mislim da ne. Znači, nešto se bilo spominjalo da bude se maknulo, ali bilo je ovaj, i dalje tih dva posta. Imam, imam nešto. Znaš, kad sam ja da. to istraživao, ali ima već par godina, da, da je onda bila opcija bez tog ne, ne, Mislim da ali, nije. Mislim znači da sam baš neki dan da i, i dalje tih dva posto. Ali nisam Dobro. siguran, to će morat provjeriti. Dobro, al... nije za mene onda. <laughs> Ali da. Dobro, e, ništa matko, hvala ti na hvala gostovanju. Tebi, a, za sve ove a, zainteresirane za Shopify ima grupa na Faceu, Shopify Hrvatska. A Ako želite, možete postaviti pitanja i u komentarima. A mi se vidimo za dva tjedna na temu email marketinga. Ćao.